Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu u kojem ćemo danas raditi jedan novi tip videa. Dakle, ponovo smo u Football Manageru, što ste možda i navikli proteklih, pa rekao bih mjesec dana, gdje smo se malo više posvetili Football Manageru. Danas sam u dresu splitskog Hajduka, a to nije bez veze, već s nekim razlogom, budući da danas ja sam već simulirao karijeru Stipe Biuka u Football Manageru. Tako da došli smo do perioda kada je on završio svoju karijeru i bilo je jako zanimljivih poteza, jako zanimljivih trenutaka. Tako da ostanite sa mnom ako je ovo nešto što vas zanima i ovo nešto što želite gledati, naravno. Ostavite like, napišite neki komentar kako vam se sviđa serijal i što mislite o njemu. Također prije samog videa da se zahvalim velikom Hajduku što je napravio thumbnail za današnji video. Cilj ovog serijala će biti u principu simulirati karijeru jednog igrača, u ovom slučaju je to Hajdukov Stipe Biuk. Vi naravno pišite kojeg igrača želite vidjeti u idućem videu, po mogućnosti da ne radimo sve iz istog kluba. Ako sam sad radio Hajduk, da napravimo nekog drugog. Naravno ću raditi još i iz Hajduka ako vam se bude svidio ovaj serijal, ali za početak rekao hajde da malo napravimo raznovrsno. Stipe Biuk trenutno ima 18 godina, a ono što od vas tražim je da u komentarima napišete što vi mislite do kada će on igrati nogomet, odnosno na koju godinu će se umiroviti, tako da nemojte varati, pokušajte pogoditi. Za vas koji možda ne igrate ili općenito nemate pojma što je Football Manager, uglavnom to je jako realistična simulacija, a za početak možete vidjeti ocjene Stipe Biuka. Dakle, ukoliko ne znate, ocjene idu od 0 do 20 i više manje ovo sve što mu je žuto mu jesu bitne ocjene za njegovu poziciju. Evo nas, dakle, trajalo je do 2040. godine. Ono što znam da je od početka bilo zainteresiranih klubova, već su ga htjeli velikani. Ne mogu se točno sjetiti imena, mislim da je čak bio i Liverpool u igri. Dakle, za početak rećemo od Hajduka. Ova sezona koju trenutno vidite na ekranu je sezona od zapravo prošle sezone. U stvarnom životu, iako mi se čini da je imao još neki gol i asistenciju, ali ovako kaže Football Manager. A u sezoni 21-22 Biuk je odigrao 26 utakmica za Hajduk, zabio 5 golova i upisao 2 asistencije. Iskreno realna brojka i sasvim solidna brojka. Prosječna ocjena za Biuka na utakmici je 6,93. Hajduk je u toj sezoni završio na 3. mjestu. U finalu kupa je Hajduk izgubio od Šibenika na penale. Idemo sada na iduću sezonu u kojoj se čini da je Biuk ostao samo pola godine u Hajduku. Budući da vidim da je iste te sezone nakon 19 nastupa, 4 pogotka i 2 asistencije što je upisao, to je već doslovno uspjeh prošle sezone u 7 utakmica manje, uz prosječnu ocjenu 7,03, potpisao za talijanski Milan u transferu od 3,7 milijuna eura, te tako Biuk otišao kao prvu stepenicu iz Hajduka u Milan, što je možda ipak malo prevelika opcija, pa hajmo vidjeti kako se tamo snašao. A Biuk je za Rossonere upisao jedan jedini nastup u seriji A. Čini mi se da je igrao za mlađe uzraste Milana, nisam sada siguran, no kako je došao na polusezoni u Milan, koji je tada naravno i osvojio seriju A, već iduće sezone odlazi u Burnley na posudbu. Nakon polusezone provedene u Milanu i jednog jedinog nastupa koji je upisao za Rossonere, Biuk odlazi na posudbu u Burnley, kojega je platio 625.000 eura za tu posudbu na jednu godinu. Burnley je igrao u Championshipu, što je bila još i bolja stvar za Biuka jer bi tamo naravno dobijao više minuta. No ni tamo se nije previše naigrao jer u 9 utakmica ima 5 pogodaka i 2 asistencije s prosječnom ocjenom 7,32. Nakon posudbe Burnleyu koji se nije uspio vratiti u Premier ligu, vratio se naravno Biuk u Milan, odigrao 2 utakmice za Rossonere u sezoni 24/25, no i dalje nije bilo naravno prilike za njega, niti je bio previše u planu Milana gdje je pisalo doslovno da su ga kupili samo kako bi ga prodali jednog dana i zaradili na njemu. Poslali su ga na još jednu posudbu, te sezone otišao na posudbu PSV u Nizozemsku za 850.000 eura.
A Biuk je za PSV odigrao najviše utakmica za sada od kad je otišao iz Hajduka, čak 11 u sezoni, zabio 2 pogotka, nije na to upisao niti jednu asistenciju, prosječna ocjena 6,71. Ovo je ono razdoblje karijere kada odete u veći klub, malo prevelik klub za početak i onda jednostavno idete po posudbama i teško vam se naravno snaći. I baš zato, nakon ajmo reći 2,5 godine bačene u vodu više manje iskupljanja pomalo iskustva, Biuk odlučuje otići iz Milana, dakle ne na posudbu već trajno potpisati za drugi klub, a potpisao je za engleski Bournemouth koji je isto bio tada u Championshipu, koji ga je platio 8,25 milijuna eura, što je jako dobra cifra i eto Milan je na kraju ipak zaradio na njemu. U prvoj sezoni dosta je igrao, 25 utakmica, 5 pogodaka, 1 asistencija i jednom je bio igrač utakmica, 7,05 je prosječna ocjena. Vidi se taj malo napredak, Championship je dosta teška liga. Bournemouth je te sezone bio treći te otišao u play-off za Premier ligu koji je na kraju i dohvatio putem tog play-offa. Tu sezonu 2026. godine u Bournemouthu zaključio je na najbolji mogući način tako što je debitirao za hrvatsku reprezentaciju protiv Engleske, čini mi se porazu 4-0. Bournemouth je ušao u Premier ligu kao što smo rekli, a on je te sezone upisao 19 nastupa u Premier ligi, 2 pogotka i prosječna ocjena 6,67. Bournemouth je te sezone ispao iz Premier lige, bio je uvjerljivo najgori na 20. mjestu. Sad dolazimo do trenutka za koji mislim da ćete svi vi reći da je stvarno nerealno i mogu se složiti donekle, ali 2027. godine iz ničega, doslovno nevjerojatno, nisam mogao vjerovati kad se ovo dogodilo. Došla je ponuda u Englesku od 10,75 milijuna eura. Očekivao sam kad sam vidio da je došla ponuda da će on to odbiti, ali on je pristao i postao novi igrač Dinamo. Te sezone kada je došao odmah je osvojio ligu s Dinamom. U Dinamu je proveo 3 sezone, u prvoj sezoni od 25 utakmica zabio 8 pogodaka, upisao 7 asistencija, 3 puta je bio igrač utakmice i prosječna ocjena 7.4. U narednoj sezoni 32 nastupa, 9 pogodaka, 4 asistencije i 7.18 prosječna ocjena. I zadnju sezonu u Dinamu 31 nastup, 13 golova, 1 asistencija, 2 puta bio igrač utakmice i 7.24 je prosječna ocjena. Dinamo je u te 3 sezone osvojio naslov prvaka HNL-a, ali zato Dinamo nije osvojio kup sve 3 godine, osvojili su samo prvu sezonu kada je Biuk bio tu, ostale 2 sezone pripale su Rijeci i Osijeku. Također Biuk je u Dinamo osvojio 2 superkupa. Također je zabio prvi pogodak za reprezentaciju dok je imao 27 godina protiv Bolivije. Također u te 3 godine od kad je Biuk bio u Dinamo je sve 3 godine završio na zadnje mjesto u Europi, jednom u Ligi prvaka završio četvrti, 2 puta u Europskoj ligi također četvrti. Četvrte sezone u Dinamu nije bilo, već je Biuk potražio sreću negdje drugdje, potpisao je za engleski Leicester koji se naravno bori za top 4, top 5 za Ligu prvaka, Europsku ligu u iznosu od 6,75 milijuna eura. Leicester je naravno igrao Premier ligu, Biuk je tamo proveo 3 sezone, u prvoj 23 utakmice za lisice, 6 pogodaka, 6,87 je prosječna ocjena. U drugoj sezoni 18 utakmica, 3 pogotka i 1 asistencija, 6,96 prosječna ocjena. I u zadnjoj sezoni 24 utakmice, 3 pogotka također i 6,80 prosječna ocjena. U tih 3 godine Leicester je varirao između 5. i 7. mjesta. Ispadali su 2-3 puta u finalu kupa. Od Europe jedino što valja spomenuti je da su sezone 31. na 2. u finalu slavili protiv Athletic Bilbao i tako je Biuk osvojio konferencijsku ligu, to mu je još jedan trofej. A jedna zanimljivost, to finale se igralo u Srbiji na stadionu Rajko Mitić. U 2030. godini je također osvojio nagradu za najboljeg mladog hrvatskog igrača nakon što je prije njega 2 puta i nakon njega 4 puta to osvojio Joško Gvardiol. Sezone 33. na 34. Biuk za 13 milijuna eura prelazi u portugalsku Benfiku. Tada je već imao 30 godina i bilo je očito da će otići iz Leicestera budući da tamo i nije bio najstandardniji igrač i da će otići negdje gdje bi ipak trebao malo više igrati. U toj prvoj sezoni upisao je 26 nastupa, 8 pogodaka, 2 asistencije, 4 puta je bio igrač utakmice, prosječna ocjena 7,32. Sezona nakon toga 26 nastupa također, 4 pogotka i 6 asistencija uz 2 nagrade za igrača utakmice, 7,41 prosječna ocjena. I zadnju sezonu u Benfici 21 nastup, 1 pogodak, 3 asistencije, 7,15 prosječna ocjena.
Benfica je sve 3 sezone s Biukom završavala na 3. mjestu. Benfica je prolazila grupu i Lige prvaka i Europa lige da bi uvijek na kraju ispala u prvoj rundi, osim sezone 35. na 36. kada se mogu pohvaliti da su prvo izbacili Lyon na penale, Brighton također na penale, Tottenham u polufinalu, ali vjerujem da svi znate za Gutmanovu kletvu, tako da finale nije osvojeno. Manchester United osvaja nakon produžetaka 2-1. U sezoni 36 na 37 Biuk je otišao na posudbu u Bayer Leverkusen za 215.000 eura. Nije uspio osvojiti ništa, ali u Bundesligi ima 29 nastupa, 3 pogotka, 3 asistencije, 2 puta je bio igrač utakmice i prosječna ocjena 7,08. Naredne sezone vratio se naravno u Benfiku nakon što mu je završila posudba. A da se cijela ova bajka, je rekao bih jedna uspješna karijera, završi vrlo lijepo, nisam očekivao, ali Biuk 2037. na 38. besplatno potpisuje za Hajduk i vraća se završiti karijeru u klubu kojemu je sve dao i u klubu u kojemu je sve počelo. Kako je već imao 34 godine, nije toliko naravno ni zabijao više, ali zato je više asistirao, 35 utakmica, 2 pogotka, 9 asistencija, 3 puta bio igrač utakmice i 7,19 je prosječna ocjena. Ali naravno Biuk nije završio karijeru odmah nakon jedne sezone, nego je odradio još 2 nakon te prve. U drugoj 33 utakmice, 4 pogotka, 3 asistencije, 2 puta je bio igrač utakmice, 6,95 je prosječna ocjena. I u zadnjoj sezoni, u svojoj nogometnoj karijeri, u zadnjoj sezoni za Hajduk, 32 utakmice, 4 pogotka, 5 asistencije, 1 bio igrač utakmice i 7,04 ocjena. Sve te 3 sezone Hajduk je igrao u Europu, ali na posljedku ni u Ligi prvaka, ni u Europskoj ligi, ni u Konferencijskoj ligi nisu uspjeli proći dalje. Dakle, Biuk karijeru završava s 37 godina, za mlađu repku ima 32 nastupa, 12 golova, za seniorsku 48 nastupa, 4 gola. Ovo su njegove ocjene, naravno neću tu ništa puno komentirati, čisto da vidite ocjene kako je na kraju napredovao. U karijeri osvojio 7 trofeja, jako zanimljiva karijera. Što se tiče ozljeda kroz karijeru, imao je sreće da i kada se ozlijedio to nije bilo više od mjesec i pol. I još ću samo nadodati da je u jednom trenutku svoje karijere Biuk dosegao vrijednost od 30 milijuna eura, iako je Leicester čak tražio 55 kada ga nije htio prodati nekim klubovima. Tako da možemo reći da, mislim budući da su danas cijene dosta visoke, ni to ne čudi, ali vrlo uspješna karijera mladog Stipe Biuka. I ništa, to je to ljudi od ovog videa, nadam se da ste vi uživali. Moramo na kraju reći da je dosta realna karijera u smislu statistika golova, nije nigdje baš izdominirao, niti je nigdje bio star player, više manje osim u Hajduku, Dinamu i Benfici više manje. Svugdje ostalo je bio onako igrač koji nije imao neku važnu ulogu, ali opet je dao neki svoj doprinos i mislim da je ovo bilo podosta realna karijera. Mislim, Football Manager je sve radio sam, ja sam samo simulirao 18 godina u budućnost. Tako da to će biti to, vi naravno pišite što mislite o ovome, pišite neke naredne igrače, pišite sviđa li vam se ovo, želite li još. Meni je trebalo podosta vremena za ovo i vjerojatno će mi trebati još više za edit, tako da ako nije problem, kliknite ljudi like, kliknite subscribe, podijelite ovo nekim prijateljima koje bi ovo zanimalo. Neću više dužiti, vidimo se. Pozdrav. Modrić, duža kosica, Balić, malo i tu smo negdje. Je, pa to je to, taj imidž tih virtuoza je valjda duga kosa, je obilježje njihovo. Dobar si, a probaj ti pustit kosu, možda bude još bolje. Ne znam kako bi to funkcioniralo sa mnom.